Zašto kamion može kočiti vlastitim motorom i istovremeno proizvoditi tako dubok zvuk da se može čuti stotinama metara daleko? Ovo pitanje se postavlja svaki put kada se teško vozilo spušta niz padinu i zrak se ispuni dubokim, neprekidnim urlikom koji nema nikakve veze s konvencionalnim kočnicama. To je zvuk koji se ističe iznad prometa i koji mnogi tumače kao znak istrošenosti ili nepotrebne buke, iako je njegovo porijeklo potpuno drugačije od onoga što bi se na prvi pogled moglo pomisliti. Na planinskoj autocesti ili ravnom dijelu s blagim nagibom, kamion koji se spušta nizbrdo aktivira unutarnji sustav koji privremeno mijenja ponašanje motora. Cilj mu nije pojačati motor ili povećati njegovu snagu. Čini upravo suprotno. Motor prestaje gurati i počinje pružati otpor, postajući alat za kontrolu brzine vozila. Taj duboki zvuk koji se čuje pri spuštanju nije kvar. To je zvučni signal mehaničkog procesa koji omogućuje održavanje kontrole bez preopterećenja glavnih kočnica. Ovaj sustav poznat je kao motorna kočnica ili Jackeova kočnica, a njegova funkcija nije dekorativna niti sekundarna, budući da je dio skupa mehanizama koji omogućuju kamionu da umjereno ubrzava u zahtjevnim uvjetima bez oslanjanja isključivo na trenje. Razlog je jednostavan. Energija koju veliko vozilo mora upravljati tijekom kretanja toliko je visoka da jedan sustav nije dovoljan za jamčenje sigurnog i konstantnog kočenja tijekom kilometara nizbrdo. Stoga kočenje motorom djeluje iz samog srca vozila i odgovara na specifičnu potrebu koja nastaje kada masa, gravitacija i inercija djeluju zajedno. Ta potreba objašnjava zašto se kamioni ne mogu oslanjati isključivo na svoje radne kočnice. U tom kontekstu, prisutnost pomoćne kočnice prestaje biti tehnički detalj i postaje bitan dio upravljanja vozilom. Razumijevanje zašto postoji zahtjeva bliži pogled na problem koji se njome pokušava riješiti. Što kamionu daje pomoćnu kočnicu za kontrolu brzine bez oslanjanja isključivo na primarni kočni sustav? Potreba za pomoćnom kočnicom postaje očita kada se uzme u obzir ogromna količina energije koju teško vozilo mora raspršiti svaki put kada usporava. To nije ni mali detalj, ni opcionalno rješenje. To postaje jasno kada se uzme u obzir da kamion u pokretu akumulira količinu energije koja lako premašuje ono što radne kočnice mogu podnijeti kada kočenje traje nekoliko minuta. Ta energija ne nestaje jednostavno. Mora se kontrolirano transformirati i raspršiti. Tu počinje problem za svaki sustav koji se oslanja isključivo na trenje. U tom scenariju, kada se kamion kreće, njegova masa generira energiju koja se povećava s brzinom i iako se ne koriste brojke i formule, dovoljno je shvatiti da se natovareni kamion kreće desetke tona. Kočenje te težine svakih nekoliko sekundi zahtjeva pretvaranje sve te energije u toplinu. U specifičnim situacijama, poput zaustavljanja na semaforu ili prilagođavanja brzine u blagom zavoju, radne kočnice rade bez problema, jer su za to i dizajnirane. Ali kada se vozilo suoči s dugom nizbrdicom, scenarij se potpuno mijenja. Na konstantnom nagibu gravitacija neprestano vuče kamion prema dolje, a vozač se mora suprotstaviti tom kretanju kako bi održao kontrolu nad brzinom. Kad bi se vozač oslanjao isključivo na radne kočnice, svake sekunde bi se primjenjivalo trenje, a to trenje stvara toplinu koja se neizbježno nakuplja dok kamion nastavlja spuštanje. S vremenom se bubnjevi ili diskovi zagrijavaju više nego što mogu podnijeti, a tarni materijal gubi učinkovitost kako dostiže visoke temperature. Taj progresivni gubitak poznat je kao slabljenje i sastoji se od smanjenja kočionog kapaciteta uzrokovanog isključivo toplinom. Kada dođe do slabljenja kočnica, vozač mora jače pritisnuti papučicu kako bi postigao isti učinak, a u ekstremnim slučajevima kočnice gotovo prestaju reagirati. To nije mehanički kvar, već fizičko ograničenje sustava, jer trenje ne može neograničeno rasipati energiju bez degradacije. Akumulirana toplina na kraju prelazi točku
u kojoj materijal zadržava svoja svojstva, zbog čega dugotrajni spustovi predstavljaju tako značajan izazov za kamione. U tim uvjetima masa vozila djeluje konstantno, nagib dodaje kontinuiranu silu, a vrijeme produljuje napor, pa kombinacija prelazi sigurnu granicu konvencionalne kočnice. Ako bi se kamion pokušao osloniti isključivo na svoje radne kočnice tijekom dugog spusta, unutarnja temperatura bubnjeva ili diskova porasla bi do te mjere da bi se njihova učinkovitost potpuno ugrozila. U tom kontekstu pomoćna kočnica postoji kako bi riješila ovaj problem i njezina funkcija nije zamijeniti radnu kočnicu, već preuzeti većinu opterećenja u situacijama gdje bi toplina mogla postati rizik. Pomoćni kočni sustav može raditi nekoliko minuta bez degradacije jer se ne oslanja na trenje niti stvara ekstremnu toplinu u kritičnim komponentama, što omogućuje kamionu da regulira brzinu bez stalnog korištenja glavnih kočnica. Ova raspodjela rada održava sustav unutar sigurnih granica i produžuje njegov vijek trajanja. Zbog toga potreba za pomoćnom kočnicom nije opcionalna na planinskim cestama, autocestama s dugim nagibima ili u teškom prijevozu na velike udaljenosti, gdje je jednako neophodna kao i sama radna kočnica. Njegova prisutnost osigurava da se viličar može spustiti nizbrdo bez gubitka učinkovitosti i bez rizika od gašenja, a također omogućuje očuvanje glavne kočnice za specifične situacije koje zahtijevaju brže kočenje. Umjesto da se oslanja isključivo na trenje kočnica, ovaj sustav koristi sam motor za stvaranje otpora i kontrolu kretanja vozila prema naprijed. Taj se učinak ne postiže u kotačima ili mjenjaču, već procesom unutar samog motora, kada kompresija prestaje pokretati vozilo naprijed i umjesto toga radi protiv njega. Da bi motor djelovao kao kočnica, potrebno je promijeniti način na koji se kompresija ponaša unutar cilindara, jer u normalnim uvjetima tlak koji se stvara tijekom radnog ciklusa pomaže u guranju klipa i stvaranju kretanja, dok se pri korištenju motora za zadržavanje vozila ta ista kompresija više ne koristi za pogon i postaje otpor. Kada se aktivira kočenje motorom, ova logika se mijenja i energija koja bi se inače pretvorila u pogon oslobađa se na kontroliran način. To znači da klip više ne prima silu karakterističnu za normalan rad. Umjesto isporuke snage, motor počinje apsorbirati dio energije koja dolazi s kotača. Taj se učinak postiže sustavom poznatim kao Jake brake, koji izravno djeluje na ispušne ventile gdje leži ključ kočenja. Temeljni koncept je jednostavan. Umjesto da tlak akumuliran u cilindru pokreće klip, ventil se otvara u vrlo preciznom trenutku i ispušta komprimirani zrak. Neposredna posljedica je da klip ne prima snagu, a njegovo kretanje postaje sila koja se suprotstavlja kretanju motora prema naprijed, a time i kretanju kamiona. Da bismo jasnije razumjeli princip, potrebno je samo pogledati osnovni ciklus motora gdje se klip diže i komprimira zrak unutar cilindra, a u normalnom radu ta kompresija predstavlja pohranjenu energiju spremnu za potiskivanje klipa natrag tijekom sljedeće faze. S uključenom motornom kočnicom ta se energija ne obnavlja jer se ispušni ventil otvara upravo kada tlak dosegne vrhunac, a komprimirani zrak se ispušta prije nego što može pokrenuti klip. Nakon što izgubi ovaj potisak, klip mora nastaviti svoj hod isključivo pokretan inercijom motora, koja u ovom načinu rada djeluje kao otpor. To stvara vrlo učinkovit učinak kočenja, jer se sila klipa više ne pretvara u snagu koja pokreće vozilo, već postaje sila koja se suprotstavlja kretanju. Radilica nailazi na stalan otpor, a taj se otpor prenosi na kotače putem mjenjača, tako da motorna kočnica djeluje bez potrebe da papuče ili diskovi dođu u kontakt, bez ovisnosti o vanjskom trenju, budući da se sva radnja odvija unutar motora u odnosu između klipa, ventila i kompresije zraka. U tim uvjetima učinkovitost sustava raste s masom vozila, jer teži kamion generira više energije koju kočnica motora može apsorbirati bez degradacije,
a to se događa bez stvaranja vrste topline koja bi povisila temperaturu u radnim kočnicama, budući da se energija raspršuje kroz sam motor i njegov sustav hlađenja. Na taj način može raditi kilometrima, apsorbirajući opterećenje bez gubitka učinkovitosti, održavajući kontinuirani otpor na dugim nizbrdicama, što omogućuje kontrolu brzine bez stalnog pribjegavanja glavnoj kočnici. Isti princip rada sprječava da kamion postigne prekomjernu brzinu prilikom spuštanja niz duge padine, jer stalna kompresija zraka i njegovo ispuštanje u pravom trenutku proizvode stabilan mehanički učinak kočenja u kojem motor apsorbira energiju svaki put kada se klip podigne, omogućujući mjenjaču da radi unutar sigurnih granica i da brzina ostane stabilna bez potrebe za korištenjem glavne kočnice. Upravo ta stabilnost čini Jake Brake nezamjenjivim sustavom na planinskim rutama i na rutama sa značajnim promjenama nadmorske visine. Unatoč tome, učinak kočenja motorom ne ovisi samo o kompresiji, već i o tome što se događa u točnom trenutku kada se zrak nakupljen unutar cilindra ispušta. U tom trenutku rad motora se potpuno mijenja, a kada se dogodi fenomen koji ne samo da omogućuje stvaranje otpora, već i dubokog i karakterističnog zvuka koji prati kamione na dugim nizbrdicama. U tom trenutku događa se fenomen koji definira rad motorne kočnice, trenutak u kojem se tlak akumuliran unutar cilindra naglo oslobađa i motor prestaje s pogonom te počinje se suprotstavljati kretanju. Ovo otpuštanje ne samo da stvara kočenje motorom koje drži brzinu pod kontrolom, već i dubok, prepoznatljiv zvuk koji prati kamione na dugim nizbrdicama. Što se događa unutar motora da ovo ispuštanje zraka proizvodi tako intenzivan i prepoznatljiv zvuk. Kada se aktivira motorna kočnica, tlak akumuliran unutar cilindara naglo se oslobađa u trenutku maksimalne kompresije, a taj nagli izlazak zraka uzrok je dubokog zvuka koji karakterizira ovaj sustav, budući da se svaki put kada se mehanizam aktivira, ispušni ventil otvara upravo kada tlak dosegne svoju najvišu točku. Umjesto korištenja te energije za pokretanje klipa, zrak se iznenada izbacuje u ispušni kolektor, stvarajući protok velike brzine koji proizvodi intenzivan zvučni puls koji se ponavlja iznova i iznova dok sustav ostaje aktivan. Do ovog otpuštanja dolazi kada zrak unutar cilindra dosegne vrlo visoke vrijednosti, dok klip doseže najvišu točku svog hoda, a u normalnom radu taj se tlak koristi za održavanje kontinuirane rotacije motora, ali kada se aktivira motorna kočnica, sav taj zrak se izbacuje u roku od nekoliko milisekundi, stvarajući izuzetno brzo otpuštanje koje uzrokuje karakteristični akustični udar. Ne radi se o jednom prasku, već o nizu uzastopnih impulsa koje generira svaki cilindar uključen u proces, a u višecilindričnom motoru ti se impulsi ponavljaju mnogo puta u sekundi. Taj zvuk ne dolazi samo od komprimiranog zraka koji se ispušta u cilindre, već i od načina na koji ispušni sustav kamiona usmjerava i pojačava te impulse, budući da ispušna grana prikuplja tlak koji stvara nekoliko cilindara i usmjerava ga prema glavnim cijevima, koje djeluju kao rezonantne komore gdje valovi međusobno djeluju. Oblik, promjer i duljina ispuha utječu na glasnoću i konačni ton zvuka, a upravo kada se svi ti valovi kombiniraju, nastaje duboka, karakteristična buka koja se čuje izvana. Isti taj učinak postaje intenzivniji kada motor radi jače, primjerice na dugim nizbrdicama ili kada vozilo prevozi teške terete, jer cilindri moraju apsorbirati više energije, a unutarnji tlak raste, što čini ispuštanje zraka snažnijim i stoga glasnijim. Ali taj intenzitet nije isti ni u svim kamionima, jer zvuk motorne kočnice ovisi o nekoliko čimbenika povezanih sa samim motorom i ispušnim sustavom, tako da snaga utječe na glasnoću svakog ispuštanja zraka, a veći motor proizvodi jače impulse, dok broj cilindara modificira akustični uzorak. Budući da što je više uključeno, to je veći broj impulsa generiranih u sekundi. Arhitektura ispušnog sustava također utječe na ovaj rezultat, jer može pojačati ili ublažiti zvuk ovisno o svom dizajnu.
Restriktivniji ili manje tihi ispuh obično proizvodi izraženiji ton, dok konfiguracije dizajnirane za urbana okruženja obično smanjuju buku, a one namijenjene teškom prijevozu daju prioritet sposobnosti zadržavanja zvuka čak i ako je zvuk intenzivniji. Stoga, razumijevanje zašto motorna kočnica zvuči na ovaj način omogućuje nam da je povežemo s funkcijom koju obavlja dok je vozilo u pokretu. Zvuk nije samo akustična posljedica, već signal da motor apsorbira energiju kako bi održao kontrolu nad masom koja se spušta pod utjecajem gravitacije. Ovaj odnos između unutarnjeg rada, mehaničkog kočenja i upravljanja vozilom objašnjava njegovu pravu važnost u sigurnoj vožnji. To dovodi do središnjeg pitanja: zašto je kočenje motorom bitno za održavanje kontrole i sigurnosti kamiona tijekom dugih nizbrdica? Na dugim nizbrdicama održavanje kontrolirane brzine ne ovisi isključivo o trenju konvencionalnih kočnica, jer kočenje motorom omogućuje apsorpciju dijela energije kretanja bez stvaranja kritične topline koja bi na kraju utjecala na glavni kočioni sustav, a taj duboki zvuk koji čujete izvana dokaz je da motor djeluje kao unutarnji otpor sposoban održavati brzinu bez potrebe za kontinuiranim korištenjem radne kočnice. Mehaničko ograničavanje tako postaje primarni alat za održavanje kontrole kada gravitacija stalno gura vozilo prema dolje. Kada se vozilo na dugom usponu oslanja isključivo na radnu kočnicu, nastaje poznati rizik, jer stalno trenje podiže temperaturu bubnjeva ili diskova iznad radnih granica i, kako se toplina akumulira, materijal za trenje gubi svojstva, sustav reagira manje učinkovito i kočioni put se povećava, tako da primijenjeni tlak više ne proizvodi isti učinak. Fenomen poznat kao bljeđenje pojavljuje se postupno i može se razviti u samo nekoliko minuta kontinuirane upotrebe. Kada se to dogodi, konvencionalni sustav postaje nepouzdan. Kočenje motorom izbjegava ovaj scenarij jer ne ovisi o kontaktnim površinama ili elementima trenja poput pločica ili papuča, već generira kočenje iz vlastitog ciklusa kompresije motora i kontroliranog otpuštanja komprimiranog zraka, što omogućuje održavanje konstantnog unutarnjeg kočenja dulje vrijeme bez stvaranja ekstremne topline koja bi utjecala na glavne kočnice. Motor apsorbira dio energije nastale spuštanjem i raspršuje napor vlastitim sustavom hlađenja, pa je radna kočnica rezervirana za specifične intervencije, a ne za dugotrajan rad koji bi premašio njezine mogućnosti. Ovaj oblik kontinuiranog kočenja također poboljšava stabilnost kamiona, jer održava brzinu unutar sigurnih granica i sprječava nekontrolirano dobivanje zamaha vozila, omogućujući savladavanje svake krivine i svakog dijela nagiba reguliranom brzinom, što smanjuje napor na mjenjaču i izbjegava situacije koje bi mogle ugroziti kontrolu vozila. Pravilnost zadržavanja eliminira nagle promjene i održava kamion u stanju kontinuirane kontrole. U mnogim vozilima ova kontrola ne ovisi isključivo o motornoj kočnici, već je nadopunjena pomoćnim sustavima poput hidrauličnih ili elektromagnetskih usporivača, koji pružaju dodatni otpor i omogućuju modulaciju usporavanja bez stalnog pribjegavanja konvencionalnim kočnicama. Tehnička kombinacija ovih mehanizama stvara sigurno okruženje u kojem zadržavanje ne ovisi o jednom elementu, a rezultat je uravnotežen sustav koji raspoređuje opterećenje i sprječava nakupljanje topline u osjetljivim komponentama. Ista ta ravnoteža štiti i radni kočioni sustav, jer primanjem manjeg opterećenja tijekom spuštanja nizbrdo, konvencionalne kočnice ostaju u optimalnom stanju za manevre koji zahtijevaju hitnu intervenciju, tako da u kritičnim situacijama, poput izbjegavanja iznenadne prepreke ili zaustavljanja vozila u slučaju nepredviđenog događaja, sustav učinkovito reagira jer nije bio izložen duljoj upotrebi ili visokim temperaturama. U tom kontekstu, razumijevanje odnosa između mehaničkog ograničenja, sigurnosti i zaštite kočionog sustava omogućuje nam da motornu kočnicu vidimo kao neophodan alat na rutama s dugim usponima. Njegova funkcija nadilazi dodatno kočenje,
jer je dio tehničke ravnoteže koja osigurava stabilnost kamiona i dostupnost glavnih kočnica kada su stvarno potrebne. Međutim, njegova upotreba ne ovisi isključivo o mehaničkim potrebama vozila. U mnogim situacijama kočenje motorom podliježe propisima i ograničenjima koja reagiraju na vanjske čimbenike, posebno one povezane s okolišem i bukom koju proizvodi tijekom rada. To postavlja pitanje koje nema nikakve veze s mehanikom sustava, već s uvjetima pod kojima se koristi. Koji propisi reguliraju korištenje kočenja motorom i u kojim je situacijama njegova aktivacija ograničena iz razloga koji nisu povezani s radom vozila? Iako je njegova tehnička funkcija bitna kod dugih nizbrdica, postoje konteksti u kojima je njegova aktivacija regulirana zbog razine buke koju stvara tijekom rada. Stoga mehanička sigurnost viličara mora koegzistirati s pravilima osmišljenima za smanjenje akustičnog utjecaja u naseljenim okruženjima. Karakterističan zvuk motorne kočnice glavni je razlog ovih ograničenja, jer naglo ispuštanje komprimiranog zraka generira razinu zvuka mnogo veću od ostalih sustava vozila i može se lako proširiti u naseljena područja, posebno noću, kada je svako povećanje buke uočljivije. Zbog toga su mnoge regije usvojile propise koji ograničavaju njegovu upotrebu u urbanim područjima, ne zbog mehaničkog problema, već zbog utjecaja koji ima na zvučno okruženje tog područja. Tamo gdje su ti propisi na snazi, uobičajeno je pronaći posebne znakove koji označavaju zabranu kočenja motorom, postavljene na ulazu u gradove, u blizini stambenih područja, u zonama bolnica ili škola i na dijelovima gdje buka može izravno utjecati na stanovništvo. Čak i uz ta ograničenja, propisi ne namjeravaju ugroziti sigurnost vozila, već regulirati korištenje sustava u okruženjima gdje je akustični utjecaj osjetljiviji. Tako da u područjima gdje je kočenje motorom ograničeno, kamioni mogu održavati kontrolu koristeći druge komplementarne resurse, poput usporivača, prebacivanja u niži stupanj prijenosa ili progresivnog kočenja. Ove alternative omogućuju regulaciju brzine kada je nagib umjeren, a rizik od pregrijavanja konvencionalnih kočnica nizak, osiguravajući da se vozilo može kretati bez oslanjanja na kočenje motorom kada to propisi zahtijevaju. Međutim, kada ruta uključuje duge padine ili planinske ceste, situacija se mijenja i pravila obično dopuštaju, pa čak i preporučuju, korištenje kočenja motorom. Jer u tim uvjetima sigurnost postaje glavni faktor, a karakteristike ceste, trajanje spusta i masa vozila zahtijevaju korištenje sustava sposobnog apsorbirati energiju bez degradacije. Slijedeći istu logiku, propisi ne proturječe tehničkoj potrebi za sustavom, već uspostavljaju razumna ograničenja na mjestima gdje bi njegov učinak buke mogao utjecati na stanovništvo, tako da u praksi ovaj skup pravila omogućuje motornoj kočnici da ispuni svoju glavnu ulogu u kritičnim područjima i istovremeno izbjegava nepotrebne smetnje u područjima gdje to nije bitno. Ova kombinacija tehnologije, sigurnosti i regulacije pruža cjelovit uvid u ulogu motorne kočnice u radu teškog vozila. Promatrano iz njegove unutarnje perspektive, sva ta ravnoteža objašnjava se činjenicom da se motor može privremeno transformirati u kočioni mehanizam, gdje kompresija zraka, rano otpuštanje tlaka i unutarnji otpor radilice omogućuju kočenje bez stvaranja topline koja bi utjecala na radne kočnice, a isti taj princip također pojašnjava podrijetlo dubokog zvuka koji ga karakterizira, budući da je to neizbježna posljedica snažnog istiskivanja komprimiranog zraka u ponavljajućem ciklusu koji djeluje kao potpora pri dugim nizbrdicama. Uloga motorne kočnice u sigurnosti je neosporna. Omogućuje kamionu održavanje stabilnosti na dugim usponima, spriječava pregrijavanje konvencionalnih kočnica i čuva njihovu responsivnost za specifične manevre.
Istovremeno, njegov akustični utjecaj doveo je do propisa koji reguliraju njegovu upotrebu u urbanim područjima, upotpunjujući viziju u kojoj su rad, sigurnost i regulacija dio istog sustava osmišljenog za održavanje kontrole nad velikim vozilima u svim uvjetima. S ovom potpunom slikom misterij je riješen. Jasno je zašto se koristi kočenje motorom, kako uspijeva usporiti vozilo bez trošenja glavnih kočnica i zašto je njegov karakterističan zvuk zapravo znak da sustav ispravno radi. Ako želite saznati više o tome kako funkcioniraju drugi teški transportni mehanizmi i zašto je svaki od njih ključan za vožnju i sigurnost, možete se pretplatiti kako ne biste propustili sljedeće videozapise. Svaki novi dio sadržaja nastavlja istraživati stvarni rad kamiona i strojeva koji pokreću svijet s istom jasnoćom i detaljima kao i ovo putovanje.